miesiące za... I ovom prilikom se zahvaljujem našim dragim prijateljima iz Bosne i Hercegovine što su prepoznali prioritete, a to su naravno naša djeca, jer bez djeca nema budućnosti i njihov opstanak ovdje je garancija ostanka našeg stanovništva, naročito na području Petrinje koja je najranjeniji grad u ovom razornom potresu. Ja u prvom redu bih se htio zahvaliti na ovoj donaciji Ministarstva znanosti i obrazovanja, jer ipak se je obrazovanje, škola i obrazovni sustav u mom resoru, prema tome hvala vam lijepa, to pokazuje i to, taj, tu sinergiju Hrvata, ma gdje god oni živjeli, da li unutar ili izvan granica Republike Hrvatske, i kao što sam rekao, uvijek u svim varijantama ugroze ili nekih opasnosti, Hrvati su jedinstven narod i pomažu i djeluju kao jedno tijelo. Vi u razrušenoj školi s ciljem pomoći i potpore da se škola što prije obnovi, i raduje nas poznaja da smo danas u obnovljenoj školi koju pohađaju učenici dvije škole ovdje iz Petrinje. Pokazatelj je ovo prijateljstva i solidarnosti i uz pomoć Hrvata iz Bosne i Hercegovine, diljem svijeta, velikog broja prijatelja, uz sredstva državnog proračuna Vlade Republike Hrvatske svjedočimo svakodnevno obnovljenim školama, obnovljenim javnim ustanovama, obnovljenim obiteljskim. Mogli biti u prigodi jednu obavezu koju smo preuzeli prije par mjeseci u konačnici ili. Ono što mi je posebno drago, to je upravo što se desilo i sam počino ovdje, da je naša druga prste Hrvata Bosne i Hercegovine, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, također uručila ovu donaciju, kao i predstavnici naših branitelja, gospodarstvenika Počuća. Jasno je da onih 9 mjeseci, ja mislim da je došlo 100 izaslanstava iz Bosne i Hercegovine sa različitim pristupima u pomoći kako kao fizičke osobe, pravne osobe. Neka bude kraj, ovo naše zajedništvo, neka bude jedno ohrabrenje svim ljudima u Petrinje, širem području ovdje, da nisu sami, a mi stojimo otvoreni za narodne projekte u suradnji sa našim stožerom ovdje, sve ono što mislite da treba, da možemo zajedno raditi u ime hrvatskog naroda i ne samo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Za vas u Petrinji stojimo.